narcisi uopće ne vide svoj grijeh. Odbijaju ga vidjeti. Odbijaju ga pogledati. Da ga idu pogledati vidjeli bi ga, jer narcisi nisu neinteligentni. Međutim, na neki način, vjerojatno upravo iz tog razloga ga narcisi odbijaju vidjeti. I kako ga narcisi odbijaju vidjeti? Tako što projiciraju na vas neki vaš grijeh koji je minoran u odnosu na ovo. I tu je jako bitno, znači ta neka vaša pogreška je stvarna, ali je minorna u odnosu na njegovo, odnosno njezino zlodjelo. Međutim, obzirom da ste vi osoba sa savjesti, vi ćete se preispitivati i tim dijaboličnim spinom narcis je zapravo relativizirao svoje zlodjelo, čak ga je negirao.